Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo potvrdili su jučer da je Hrvatska na vrhuncu trećeg vala epidemije. Po 14-dnevnoj incidenciji smo na 25. mjestu u Europskoj uniji. Više novooboljelih ima samo Švedska i Cipar, dok smo po smrtnosti od koronavirusa na 19. mjestu. Najčešći izvori zaraze trenutno su obiteljska druženja gdje se ljudi ne pridržavaju epidemioloških mjera, poručili su jučer iz Zavoda za javno zdravstvo. Trenutno je cjepivo protiv koronavirusa primilo oko 17% stanovništva, odnosno 21% odraslih. Do kraja lipnja, prema procjenama, trebalo bi biti cijepljeno 55% stanovništva. I dalje se pozivaju građani da se prijave za cijepljenje svojim liječnicima obiteljske medicine. Kako stižu sve veće i veće količine cjepiva, idući tjedan ćemo također pozivati i nastavnike i još članove žurnih službi, a i liječnici obiteljske medicine. Njima će biti ponuđeno po ambulanti 72 doze Pfizera, pa koliko budu mogli procijepiti, ostatak ćemo cijepiti na punktovima, na razini cijele županije. Do sada je utrošeno 27.000 doza cjepiva na našem području. I dalje traju prijave za šesti natječaj za ostvarivanje prava na subvencionirane stambene kredite. Iz APN-a ističu kako interes za kreditima ne jenjava, te kako je do sada zaprimljeno više od 3300 zahtjeva. Uvjeti za ostvarivanje kredita nisu se znatnije mijenjali, a svi koji žele ostvariti pravo na subvencionirani kredit prijaviti se mogu još 2 tjedna. Ovu vrstu državne pomoći, ističu iz resornog ministarstva, prepoznali su i mladi u Brodsko-posavskoj županiji. U našoj županiji ovom mjerom stambenog zbrinjavanja od 2017. godine, od kada provodi mjera, 600-tinjak mladih obitelji osiguralo je sebi dom, a u tim je obiteljima do sad rođena 117 djece, što nas iznimno veseli. Budući je ovo ujedno i demografska mjera, nositelji subvencioniranog kredita dobili su produženje subvencije za dodatne 2 godine po svakom djetetu, pa tako njihova subvencija umjesto redovnih 5 sada traje 7 godina. Globalna humanitarna organizacija Marini obroci, čije predstavništvo djeluje i u Slavonskom Brodu, priprema novu dobrotvornu kampanju u prigodi skorašnjeg majčinog dana koji se obilježava 2. nedjelje u svibnju. Personalizirane darovne čestitke za majčin dan, koje su osmislili volonteri Marinih obroka, polazište su nove humanitarne kampanje Majci za ljubav. Majci za ljubav je naša nova kampanja Marijinih obroka. Evo, pozivamo svu djecu da svoje majke obraduju sa jednom darovnom čestitkom i na taj način je zahvale za ljubav, za sve ono što je majka učinila za njih, a na taj način evo daruju djecu u siromašnim zemljama svijeta. Za nogometaše u trećoj ligaškoj skupini Istok nema odmora. U srijedu su svi imali prvenstvene utakmice u redovnom kolu, a već sutra će ponovo na teren. Nakon poraza u Belišću i domaće visoke pobjede s 5-0 protiv Slavije i Slaternice, pred nogometašima Marsonije je sutra gostovanje u Jurijevcu kod Zrinskog, koji je prema rezultatima ovoga proljeća jedna od najuspješnijih ekipa. Momčad i trenera Braslava Ostojića stalno se ponavlja isti problem, a to je realizacija. Puno se promašuje, pa je tako to bilo, ključno za poraz u Belišću, dok na gostovanjima svoje prigode treba realizirati ukoliko se želi do pozitivnog rezultata. Protiv Pleterničke Slavije ove srijede zbog kartona zarađenih u Belišću izostao je samo Dinko Matošević, koji se sada vraća u momčad za zahtjevno gostovanje u Jurjevcu, dok su za nastup upitni ozlijeđeni Čanić i Sivrić. U prvoj utakmici na stadionu za SAU Marsonija je s 2-1 bila bolja od Zrinskog, dok je oba gola iz kaznenih udaraca postigao Matej Sivrić, dok su i gosti svoj pogodak dali 17 metara preko Brazilca Andreja Luisa dos Santosa. Zrinski je jedna odlična ekipa, odlično vođena, igraju dobro i na strani, ali pogotovo kod kuće, a slušajte, mi ako odigramo ovu utakmicu Zrinskom, kao što smo odigrali danas, možemo reći u Belišću, 75 minuta i protiv zadnje 4 utakmice, sada ne nabrajam, ja se nadam da ću doći do pozitivnog rezultata, ali to i ako dođe neće biti nimalo lako, kao što sam rekao, Zrinski je jedna odlična ekipa.
Do kraja dana očekuje nas promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim razdobljima, lokalno moguća je i kiša. Vjetar će biti slabi, umjeren jugozapadni i južni. Najviša temperatura zraka uglavnom između 19 i 24 Celzijeva stupnja. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti i ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja!